Proizvode hrvatskog sela najljepše okusiti upravo u okruženju gdje su i nastali. No nije na odmeti kada dašak seoskog ugođaja navrati u metropolu, kao prošlog vikenda na sajmu u Boćarskom domu. Kada smo počeli, dakle, bilo je puno manje izlagača, dizajn, pakiranje praktično nije postojalo i, što je značajno za reći, većina proizvođača nije bila legalna. Dakle, tada je to bio određeni rizik organizirati ovakvu manifestaciju, ali pokazalo se da za taj rizik isplatio. Godine iskustva učinile su svoje, te su ovi proizvodi dobili dodanu vrijednost. Dakle, u tih 15 godina dobili smo određeni broj visokokvalitetnih proizvoda, proizvođača koji imaju proizvode pripremljene za svaku trpezu, za svako svjetsko tržište. I što je najvažnije, od tog svog posla oni relativno dobro žive, puno bolje od svojih kolega koji se dalje bave klasičnom poljoprivredom. Mi moramo tim ljudima omogućiti dodatnu zaradu, jer teško se probijati na tržištu, s obzirom da je to kvalitetan proizvod, ali je domaći proizvod. Stranci koji dolaze u našu zemlju, mi im jednostavno moramo omogućiti da probaju naše domaće proizvode, a ovo je jedna izvanredna prilika da ih dodatno promoviramo, jer oni uglavnom nemaju novaca za vlastitu promociju svojih proizvoda. Na dodatnim sredstvima za promociju, ali i proizvodnju, radi se i na razini države. Da ima dosta ulaganja u nove preradbene kapacitete, otvorenje programa ruralnog razvoja, predviđaju se prije svega mjere za mlade, za ulazak mladih u poljoprivredu. Puno je novina i mi se nadamo da će, evo, jedan uzlet u ulaganje u poljoprivredne proizvodnji uskoro biti vidljiv. Novi zakon o poljoprivredi, koji zamjenjuje 10 do sadašnjih zakona, donio je i okvir za povlačenje 800 milijuna eura iz proračuna Europske unije, ali i za ostale mjere. Mi imamo na tjednoj razini edukacije za sve vrste i poljoprivrednih proizvođača, ali još jedan put naglašavam i poduzetnika i obrtnika, kako bi bili što konkurentni, znali napisati projekat i uzeti taj novac koji nam se nudi, da nam se ne bi dogodilo da puno više uplatimo novaca nego što ih povučemo. Ovaj sajam u proteklih je 13 godina okupio više od 4.500 proizvođača, a posjetilo ga je više od 120.000 posjetitelja. Pa na ovaj sajam, evo, to mi je druga godina da sam ovdje. Pa poseban je po veličini, to jest po broju izlagača i posjetitelja. Sajmovi su tu gdje na posljedku upoznajemo se s drugim ljudima, razmjenjujemo mišljenja, znanja i tako to, i prodajemo svoj proizvod. Iako su prilikom spomena seoskih proizvoda prva pomisao razne delicije, našlo se tu i mnoštvo netipičnih i kreativnih suvenira. Ovdje na sajmu smo došli predstaviti naš žumberački čaj, koji je idejno stvoren kao hrvatski suvenir. Radi se o talijanskim materijalima, o talijanskoj keramici, o međimurske ruke, supruga i ja sve radimo. To su trajni proizvodi, znači ukrasni, uporabni predmeti. Imam medveđi luk, proizvode medveđeg luka. Znači pesto, tinkturu, svježi list. Dakle, zaljubljena sam u medveđi luk, može se reći. S obzirom na sve veći trend povratka prirodi, kako u gastronomiji, tako i u općenitom načinu življenja, ovi proizvodi zasigurno imaju svoje mjesto na policama diljem Hrvatske, a ubrzo možda i šire.